Kad ovo više sve po zakonu gospodnje, vratiše se u Galileju, u svoj grad Nazaret. A dijete je raslo, jačalo i napunjalo se mudrosti i milost je Božja bila s njim. Prošli put smo govorili o izvorima rimskim koji govori o povijesnom Isusu. A danas nešto onome što bi nam da, mo može dati malo širu sliku o Isusu. Jedan od tih materijala koji daju širu sliku o Isusu su takozvane agrafe. Naime, radi se o nepisanim riječima koje se pripisuju Isusu, a koje nisu zapisane u kanonskim evanđeljima, nego su sačuvane bilo u predaji, bilo u apokrifnim evanđeljima. To jest, ovaj materijal koji govori o Isusovim riječima koje nisu zapisane u kanonskim evanđeljima, jest u neku ruku zanimljiv. Međutim, treba odmah reći da on nema nikakve povijesne vrijednosti ili vrijednosti kad, koju možemo iskoristiti kad govorimo o povijesnom Isusu. Zanimljiv je jer daje malo širu sliku o samome Isusu, iako ta slika nije povijesno točna. Naime, materijal koji donosi ove agrafe je uglavnom legendaran, uglavnom su to prerađeni i preoblikovane Isuseve riječi, materijal koji se uglavnom temelji na bajkama, na fantazijama, dakle nešto što nam povijesno nije vjerodostojno ili što ne možemo koristiti kad govorimo o povijesnom Isusu. No, Budući da su pojedini znanstvenici pokušavali dati određenu povijesnu vjerodostojnost ovom materijalu, ali objektivno govoreći on doista toga nema. Najviše što možemo reći o ovom materijalu jest da je Isus nešto tako mogao, samo mogao reći, ali ništa više od toga. Uz ove agrafe, to jest izričaje koji se pripisuju Isusa, koji nisu zapisani u evanđeljima, imamo još jedan, još jednu vrstu materijala, to su takozvani to su takozvana apokrifna evanđelja naime radi se o materijalu koji je povezan sa isusovim riječima i sa isusovim djelima ali i materijal koji sam sebe najčešće ili ih drugi nazivaju evanđeljima ali oni ne donose opis cjelovitoga isusa nekoliko je karakteristika tih apokrifnih evanđelja prva stvar jest da je taj materijal fragmentaran naime taj materijal nije cjelovit nego imamo samo određene dijelove toga materijala i teško je doći do suvisloga sadržaja e, u ovim evanđeljima. Druga stvar koja je karakteristična za ovaj materijal jest da je taj materijal uglavnom se temelji na fantaziji. Naime, uglavnom su to zgode koje je netko, recimo tako, zamišljao kako bi se mogle dogoditi. Jedan od primjera takvog materijala su uglavnom evanđelja koja govore o Isusovome djetinstvu. Pa imamo nekoliko takvih apokrivnih evanđelja, poput Jakovljevog proto-evanđelja, proto tominoga evanđelja Isusovog djetinstva, uglavnom koji svoje izvještaje temelje na mašti. Ono što je karakteristično i zanimljivo za ova evanđelja u Isovom djetinstvu jest da su ona, za razliku od ostalih apokrivnih evanđelja, uglavnom sačuvana cjelovito. Dakle, imamo ih, najveći dio tih materijala je cjelovito. Uz ove materijale ili evanđelja koja je govori o Isovome djetinstvu, imamo još jednu drugu skupinu materijala koji bih mogli nekako glavna karakteristika bi bila da je taj materijal nepotpun. Naime, recimo evanđelje Bionita, Hebreja, Nazarena, Tajno Marko evanđelje je materijal koji je uglavnom nepotpun, fragmentaran e, i kojih imamo samo po nekoliko rečenica tako da o sadržaju tih evanđelja je vrlo, vrlo teško govoriti. Zatim, od apokrivnih evanđelja imamo jednu grupu koju, su, koju možemo svrstati kao evanđelje Izreka. Naime, evanđelja koje uglavnom donose ono što je Isus rekao. Ta se evanđelja uglavnom ne da se preklapaju, ali velikim dijelom su kao i ove agrafe, da Isusovi Isusove izričaj. Izriča, to su materijal poput Tominog evanđelja, Petrovoga, e, Tominoga, Toma osporavatelj, Jakovljeva pokrife i drugi apokrifni spisi. Uz to, imamo i dio apokrivnih evanđelja koji govore o Isusovoj muci smrti i uskrsnuću i ponovno na jedan maštovit način opisuju Isusovu muku smrti i uskrsnuće, poput Petrovog evanđelja, Pilatovih dijela, Petrove i Petrove apokalipse. Kao što rekao, budući da je ovaj materijal uglavnom maštovit, pitanje je zašto se njime bavimo ako nije povijesno vjerodostojan. Na razlog tome što su pojedini bibličari, pokušali tom materijalu dati određenu povijesnu vjerodostojnost, čak su smatrali da je nastao prije kanonskih evanđelja i da su se kanonska evanđelja služila tim materijalom. Naime, objektivno govoreći, gledajući svu znanstvenu aparaturu, može se istaknuti i treba se istaknuti da ovaj materijal nije sigurno napisan prije kanonskih evanđelja, budući da je maštovit, i nastao je nakon kanonskih evanđelja. Stoga, tvrditi ili koristiti ovaj materijal u proučavanju povijesnog Isusa je doista bez temelja. Ako bi mogli napraviti neku usporedbu sa ovim materijalom i onim što imamo u Svetome pismu, recimo Matej u svojem evanđelju govori e, Kraljevstvo je nebeskovo kao kad mreža bačno more zahvati svakovrsne ribe. Kad se napuni, izvukuje na obalu, sjednu i skupe dobre u posudu, a loše je izbace u proučavanju povijesnog Isusa, materijal o kojem smo upravo govorili, dakle o agrafima i materijal koji treba izbaciti iz mreže, a ono što nam može koristiti u proučavanju povijesnog Isusa, to su prije svega kanonska evanđelja i e, spisi iz rimskoga, rimskih povijesničara koje smo spomenuli, Flavije, Tacit, Svetonije, Plinije Mlađi e, i e, Lucijan. Evo, to je o materijalu koji nam daje širu sliku o isusu ali ne i povijesnu sliku o isusu